Pad temperatura, hladnije more, manje ljudi na plažama i u kafićima. Bliži se kraj ljeta, pa i turističke sezone. Upravo u tom smiraju mnogi uživaju, a sezonski radnici odlaze s mora. Jadran u rujnu i Maja Brkljača. Ni u moru, ni na plaži, ni g od gužve. Ljeto kao da je davno završilo, pa se kupače na brojnim, inače prekrcanim plažama danas može nabrojati na prste. Mi smo ostali ovdje još dva dana, baš zbog toga. Zato što je još lijepo vrijeme za do sutra. Važno im je da nije prevruće. Crikveničanka Anđelka 16 godina bilježi statistiku o temperaturi mora i zraka. Kaže, ovoga rujna primjetno padaju. Od prvoga do šestoga, 33,5, 33,6, 33,8 maksimalna temperatura. Da bi šestoga otišla na 26,6, onda je bilo 25, pa je bilo 24, 22. Odzvonilo je nesnosnim vrućinama, a ni more nije što je donedavno bilo. Zato nema više naglih skokova. Sporo ulaženje, postupno močenje, ali na kraju ova kupačica odustaje. Svježije, ugodnije, bolje nego one nesnosne vrućine. Osobno do 21 mi je još uvijek prihvatljivo što se tiče topline mora. Jutros je u Crikvenici bilo 22,8, a donedavno visokih 29. Plutača koja mjeri temperaturu 20 metara od obale na dubini od 3 metra. 3-4 dana unatrag se more raskladilo. I ako bude četvrtak, petak, subotu padala kiša i puhala bura, možda je to i zadnji puta da ćemo se ove godine kupati. Slika s ove crikveničke plaže govori više od 1000 riječi. Je li ovo danas nekako oproštaj s morem? Pa možda je. U Selcu slično, kupača ima, ali ne i gužvi. Od četvrtka će ih biti još manje. Zadnjih tjedan dana već se full osjeti taj pad ljudi, oko 60-70%. Nakon najavljene promjene vremena možemo očekivati da će se ljudi razbježati i možemo zatvoriti ovu sezonu. Zato oni koji mogu još koriste situaciju. Ljeto je bye bye, meni osobno paše da je manje sunca, ali ljeto je gotovo za dva dana i povraćamo se na kopno. S turistima odlaze i sezonci. U ovom restoranu radnici iz Srbije kažu da se 7. i 8. mjesec radilo dobro, a u rujnu rez. 30% ako je pao posao, sigurno. I utiče vreme, naravno. Kiša. Kući ranije idem, pa generalno cijela ekipa ide ranije. Da, prošle godine se, pa ostavilo se, boga mi, do sredine 10. mjeseca. Ove godine kufere pakiraju ranije. Za njih ljeto završava, ali oni koji ostaju nadaju se da će još biti sunca i prilike za pokoje kupanje.